Budite uši koje čuju. Luka 9:44. Upamtite dobro riječi ove, sin čovječji bit će predan u ruke čovječje. Ne budite kao oni koji imaju oči, a ne vide, i uši, a ne čuju. Jeremija 5:21. Neka vam ova otkrića duboko uđu u uši. Jer nakon što se sin, manifestacija, očituje, čovjek će sa svojim lažnim vrijednostima, razumom, pokušati objasniti zašto dolazi do izražaja sina, manifestacije, i na taj način će ga raskomadati. Nakon što su se ljudi složili da je određenu stvar nemoguće učiniti, dopustite nekome da postigne nemoguću stvar i svi, uključujući i one mudre koji su rekli da se to ne može učiniti, početi će vam govoriti zašto se to dogodilo. Nakon što završe s trganjem bešavne haljine, uzroka manifestacije, bit će jednako daleko od istine kao što su bili kad su je proglasili nemogućom. Bacanje kocke označava slijepo nagađanje uzroka manifestacije. Sve dok čovjek traži uzrok izražavanja na drugim mjestima osim svjesnosti, uzalud traži. Tisućama godina čovjeku je govoreno, ja jesam, ti je, život i svjetlo svijeta. Značenje Ivan 6:44 je da, nijedna manifestacija ne dolazi do mene ako je ja jesam ne privuče. Ali čovjek neće vjerovati, radije vjeruje u uzroke izvan sebe. Onog trenutka kada ono što se nije vidjelo postane vidljivo, čovjek je spreman objasniti uzrok i svrhu njegove pojave. Tako sina čovječjega, ideje očitovanja, neprestano uništavaju ruke, razumno objašnjenje ili mudrost čovjeka. Sada kada vam je vaša svjesnost otkrivena kao uzrok svih izražaja, nemojte se vraćati u tamu Egipta s njegovim mnogim bogovima. Drugim razlozima manifestacije. Postoji samo jedan Bog. Jedini Bog je vaša svjesnost. Daniel 4:35. I svi stanovnici zemlje su ništa prema njemu. I on čini po svojoj volji i vojsci nebeskoj i među stanovnicima zemlje, i nitko mu ne može zaustaviti ruku ili mu reći, što ti radiš? Kad bi se cijeli svijet složio da se nešto ne može učiniti, a vi postali svjesni da se ono oko čega su se dogovorili ne može izraziti, vi biste to izrazili. Vaša svjesnost nikada ne traži dopuštenje da izrazi ono čega ste svjesni da postoji. Čini to prirodno i bez napora usprkos ljudskoj mudrosti i protivljenju vojski nebeskih i zemaljskih. Luka 10:4. Ne pozdravlja nikog po putu, nije zapovjed da budete drski ili neprijateljski raspoloženi, već podsjetnik da ne prepoznajete nadređenog, niti da u bilo kome vidite prepreku svom izražavanju. Jer nitko vam ne može zaustaviti ruku ili dovesti u pitanje vašu sposobnost da izrazite ono čega ste svjesni da postojite. Ne sudite prema izgledu stvari, jer sve je ništa u očima Božjim. Kad su učenici, prema svojoj prosudbi izgleda, vidjeli nijemo dijete, Marko 4:17-29, mislili su da je to problem koji je teže riješiti od drugih koje su vidjeli i tako nisu uspjeli postići izlječenje. U prosuđivanju po izgledu zaboravili su da je Bogu sve moguće. Hipnotizirani stvarnošću privida nisu mogli osjetiti prirodnost iscijeljenja. Jedini način da izbjegnete takve neuspjehe jest da neprestano imate na umu da je vaša svjesnost svemogući, svemudra prisutnost, koja bez pomoći, bez napora manifestira ono čega ste svjesni da postojite. Budite potpuno ravnodušni prema dokazima osjetila, operite ruke od dokaza osjetila kao Poncije Pilat. Ravnodušnost. Tako da možete osjetiti prirodno svoje želje i vaša će se želja ostvariti. Odvratite se od izgleda i osjetite prirodnost savršenog zdravog razuma i razum će se utjeloviti. Vaša želja je rješenje vašeg problema. Kako se želja ostvaruje, problem se rješava. Vaše želje su nevidljive stvarnosti koje odgovaraju samo na Božje zapovjedi. Bog zapovijeda nevidljivom da se pojavi tvrdeći da je on ono što mu je naređeno.
Izjednačio se s Bogom i nije smatrao pljačkom činiti Božja djela. Filipljanima 2:5. Sada, neka vam ova izreka duboko uđe u uho. Budite svjesni da već jeste to što želite biti.